Centar nastoji umrežavati medijsku zajednicu kako bi se međusobno konsultirali, razmijenili iskustva i savjete kako izvještavati o nasilju nad ženama i nasilju u porodici. U tom procesu jako je bitno da međusobno pošalju poruke i solidarno reaguju, utječući i na svijest, ali i na savjest onih koji ili nisu ili ne žele biti dovoljno upućeni. Naša je dužnost, neg je novinarska, da pratimo provedbu tih zakona, da pratimo načine kako su oni pisani i da ukazujemo na određene probleme u tim zakonima kako bi građanima oni bili jasni prije svega, jer građani, pored svih situacija koji žive i obaveza, ne mogu stići ispratiti i zakonodavni dio procesa. S druge strane, naša je važnost da ukazujemo onima koji mogu donijeti određene promjene, da je to njihova dužnost, a ne općenito njihova dobra volja da li žele nešto da promijene. Institucije vlasti i medijske institucije moraju mnogo više raditi kako bi se sankcioniralo nasilje u porodici, nasilje nad ženama, kroz korištenje postojećih zakona i odgovornosti institucija kao što je pravosuđe, kao što je policija, državne vlasti, državne institucije itd. I druga, da možda prevelik teret stavljamo na novinare i na medijske kuće, a zaboravljamo da postoje regulatori i samoregulatori u Bosni i Hercegovini koji također treba da snose odgovornost za neprofesionalno postupanje novinara i medija. Kada je u pitanju izvješćivanja o takvim slučajevima, ključno je da svaka redakcija ima osobu koja prati nasilje u obitelji godinama, koja zna pristupiti tim temama na način da žrtvama ne pravi štetu, a isto tako je ključno da u sustavu educiramo, i to je možda po meni najvažnija poruka s ovog današnjeg skupa, je da u sustavu, u policiji, u centrima za socijalni rad, tužiteljstvima imamo kontakt osobe koja će primati žrtve nasilja, koje im znaju pristupiti na pravi način, jer sad trenutačno imamo situaciju da se žrtva često po drugi put osjeti prebijena od sustava nakon što pokuša tamo dobiti neku pomoć. Ako potaknemo žene koje danas trpe nasilje, koje razmišljaju o tome na koji način će njihova budućnost biti sigurnija kad izađu iz kruga nasilja, da su mediji stvarno jedna vrlo važna kockica u tom sistemu donošenja tih efikasnih rješenja. Ako mi vršimo pozitivne pritiske, ako mi iz dana u dan donosimo priče koje ukazuju na to da je važno promijeniti i narativu javnosti, da je važno promijeniti sve one ključne riječi i rečenice u zakonima koje u konačnici donose rješenja i stavljaju nasilnike tamo gdje im je mjesto, stavljaju žrtve u položaj u kojem pokušavaju dobiti dostojanstven i kvalitetan život bez nasilja. Mislim da je danas stvarno napravljen neki korak da smo postigli jednu važnu, razumijevajuću činjenicu koliko jesmo bitni u cijelom ovom sistemu borbe protiv nasilja.